U dvorani skupštine u Tomislavgradu bilo je popunjeno svako sjedeće mjesto, a mnogi su i stajali. Razlog dolaska velikog broja ljudi u ove prostorije jeste predstavljanje zbirke pjesama autora Ante Barišića. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam u ime članova Matice Hrvatske Tomislavgrad i u ime autora knjige Život nije trka, već putovanje, gospodina Ante Barišića Šuštarovog, a koja je vrijedan doprinos domoljubno zavičajnom korpusu književnosti, oaza stihova duboke ljudske patnje, suosjećajnosti i ljubavi, s pozitivnom i optimističnom poantom i referencijom na budućnost. Vjerujem da će pozitivna i optimistična biti i recepcija ove knjige, to jest da će doći do što većeg broja čitatelja, koje će potaknuti na reakciju i promišljanje o iznesenim stavovima, sjećanjima i slikama. Život nije trka, već putovanje. Iziskuje osobito pažnju i poštovanje i čitanje. Kako kaže, između ostalog, profesorica Marija Pavković-Baković u svojoj recenziji ove knjige. Promociju zbirke pjesama na posebno emotivan način doživjela je kćer autora. Ante, tata, napisao je zbirku pjesama. Evo, kako je to Ante pisao? Iskreno, ne znam, samo jednog dana smo našli, ja i Seka smo kopale po sobi. Našla zbirku pjesama, tata nikad nikome nije govorio o tome. Onda poslije toga dugo smo inzistirale da izađe i evo konačno je ugledala svjetlo dana. Evo, nekako smo svjedoci da mu pisanje ide od ruke, a kakav je Ante kao tata? Najbolji tata na svijetu, eto to, samo vam to mogu reći. A evo, jesi ti možda već pročitala zbirku? Jesam više puta. Pojedine pjesme znam na pamet. Tipa pjesma Osijek, zbog kojeg je, kako je i krenulo, ta cijela zbirka pjesama. Uglavnom, ne znam, bez komentara, predivno. Ovaj uvodnom govoru je rekao, baš za tu pjesmu, ako se ne varam, Osijek, da kako je upoznao vašu mamu. Kako ti ta sva priča zvuči, koliko ti je simpatična osobno? Pa mi kao djeca stalno, aj nam ispričajte opet, aj nam ispričajte svaki dan, znači iznova mogu slušati jednu te istu priču. I ta pjesma Osijeku osobno meni je najdraža u cijeloj zbirci pjesama. U pjesmama je naglasak stavljen na ljudske vrijednosti kao što su vjera, obitelj, ljubav. A lektorica knjige vjeruje da će svatko pronaći pjesmu za sebe. Ja sam bila lektorica i urednica ove zbirke pjesama i stvarno nam je bilo zadovoljstvo surađivati i meni i kolegici Nikolini koja je radila ilustracije, kolegici Mariji koja je radila recenziju i stvarno smo nekako lijepo komunicirali cijelo ovo vrijeme. Baš je nekako lagano je tekla ova suradnja, a i pjesme su, kao što sam i rekla, nekako baš onako dosta bliske su čitatelju, lako je se s njima poistovjetiti, onako je dosta pitka poezija i mislim da će se pogotovo našem narodu nekako posebno svidjeti upravo zbog tema koje prevladavaju ovom zbirkom. Dakle, naglasak je najviše na tim nekim osnovnim ljudskim vrijednostima kao što su vjera, obitelj, ljubav, pa i ono loše kroz što su Hrvati prošli, a to je i rat. Tako da, evo, mislim da će se zasigurno tu pronaći za svakoga po nešto. Evo, jeste li možda Antu znali nekako od prije ili vas je ova knjiga upoznala? Pa Ante se evo sa mojim roditeljima od ranije poznaje, a mi smo se onako više znali onako kroz priču i to, ali evo ovo je baš nekako prvi put da smo onako komunicirali osobno i stvarno nekako baš se vidi da je autor isto kao i njegove pjesme ovako nekako blizak i pristupačan, evo to ste imali priliku i sami čuti u njegovom govoru, tako da evo mislim da je to jedan od razloga zbog čega će ova zbirka zasigurno pronaći svoje mjesto u domovima mnogih. Zasigurno će pronaći zato što evo dvorana je bila puna. Jeste li očekivali ovaj broj ljudi?
Pa iskreno očekivala jesam, jer znam da Ante ima mnogobrojnu obitelj, ali i dosta prijatelja i ljudi koji ga poštuju i poznaju i podržavaju. Tako da sam, evo, na neki način sam očekivala, ali evo, moram priznati, opet je onako bio mali šok kad smo vidjeli da ima čak i ljudi koji nisu uspjeli naći sljedeća mjesta, i hvala im svima na dolasku i na podršci. Matica Hrvatska je bila nakladnik ove zbirke pjesama, a Mate Kelava za Antine pjesme kaže kako pridonose očuvanju tradicije. Evo Mate, vi ste ispred Matice Hrvatske i danas je bilo ovo predstavljanje knjige. Evo, može malo općenito o tom kako je došlo do suradnje. Pa evo, pozdravljam vas i pozdravljam sve vaše gledatelje. Ja i Ante se znamo dugo već vremena, bio mi je učenik, pa i poznajemo se ovako iz političkog i iz društvenog života. I eto, ljutos me on susreo i razgovarali smo o tome da objavimo njegovu knjigu pjesama. Eto tako, pričali smo o tom svemu i Matica Hrvatska je bila nakladnik ove njegove knjige. Ja sam pristao biti urednik te knjige. Hvala Bogu, eto, izišla je prošle godine, a Ante me zove, ima 10 dana, i kaže da bi evo volio predstaviti tu knjigu u organizaciji Matice Hrvatske, na što sam pristao. Eto, zahvaljujući Bogu i Anti i njegovim prijateljima i stanovnicima i Šujice i općine Tomislavgrad, koji imaju osjećaj za lijepo, za ljepotu, okupio se jedan veliki broj ljudi na ovoj promociji, jer od Ante se ima uvijek što čuti, i kao čovjeka i kao pjesnika, i mislim da je ova knjiga još jedan biser u čuvanju našega identiteta, posebno u ovome vremenu kada se sve čini i kroz medije, i kroz odgoj, i što ja znam, svaki drugi način, da se mi Hrvati sramimo svoga identiteta, svoga domoljublja, da se sramimo svoje tradicije. Pa evo, zahvaljujući baš i Anti i njegovim pjesmama, čuvamo i tu kršćansku tradiciju i tradicijsku pjesmu. Čuli ste, imali ste prilike večeras čuti pjesmu Veza kveza Hrvatica mlada, tako da smo se i na toj crti susreli, i mislim da je baš onako kao što sam rekao i na promociji knjige, Antina poezija i Ante kao pjesnik, da nisu nikakva prošlost, nego da su oni u biti ona trajna sadašnjost u našoj borbi za očuvanje hrvatskog identiteta. Ja se nadam da će i publika prepoznati ovo u njegovim knjigama, a njemu opet želim da piše i dalje, ako Bog da, njemu objavimo i dogodne jednu ovakvu knjigu. Eto, ja bih imao toliko o to sve. Evo, samo još za kraj, znači Matica predivno organizira ovakve promocije knjiga, bio je tu i ansambl Djevojčice, jel tako, da, i Guslar isto tako. Da. Pa pri Matici Hrvatskoj smo mi osnovali dosta toga, na primjer limena glazba, folklorni ansambl, pjevački zbor Matice Hrvatske koji neguje domoljubnu pjesmu. Jer smo pošli od te činjenice da se u crkvi njeguje sakralna glazba, u profanom životu su i suvremeni trendovi, i nitko više ne pjeva domoljubne pjesme. Za vrijeme Jugoslavije znali smo zapjevati koju domoljubnu pjesmu, znalo se da to nosi toliko i toliko zatvora, ali danas nitko, potpuno se zaboravila. Eto, budući da Matica Hrvatska kroz svoj rad nastoji čuvati hrvatski identitet kroz jezik, kroz tradiciju, kroz kulturu, mi uz ovu svoju djelatnost, predstavljanje knjiga, objavljivanje knjiga, tako široki spektar našega interesa i našeg zanimanja i našega posla, njegujemo i taj oblik čuvanja naše tradicionalne
pjesme, posebno u poplavi ovih cajki, što ja ne znam svega, mislim da je pravi užitak čusti i vezak vezla Hrvatica mlada i nisam dugo pivala kroz selo, a usput ne zaboravljamo ni klasičnu glazbu kao što se vidjeli. I sviramo i Schuberta i Mozarta i sve ostalo, a tu su i naše gusle bez kojih se u biti ne može sa Ilijom, sa njegovim društvom surađujemo i nadam se da ćemo tako nastaviti dalje. U knjizi je obrađeno nekoliko tematika, a više o svakoj nam je govorio i sam autor. Vama evo knjiga je naziv same knjige, to zahvaljujući mojoj urednici Petri. Knjiga je dobila naziv Život nije trka, već putovanje. U današnje vrijeme znamo da većina ljudi trče, ne putuju, ne hodaju, nego baš trče u životu. I onda kad je Petra to predložila, ja sam prihvatio, rekao sam to je to i tako će se knjiga zvati i evo tako je ostalo. I zove se tako, znači Život nije trka, već putovanje. Evo, kada malo dublje uđemo u knjigu, o kojim sve to ona nekim poglavljima govori, jer evo, podijeljena je na više tematika. Ovako, s obzirom da je knjiga pisana duže vrijeme, znači tu su teme domoljubne ili ratne, i taj dio se zove Izgužvane odore na smetlištu stoje. Izgužvane odore na smetlištu stoje, znamo kako je veliki dio branitelja hrvatski, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, odnosno Herceg Bosni, poslije rata, odnosno poslije dugi niz godina sve razočaraniji i razočaran i niko se od nas branitelja nije nadao da će to ovako biti. I u samoj pjesmi jednoj koju pišem o ratu, o ratnim događanjima, spominje se ovo Izgužvane odore na smetlištu stoje. Tako da je taj prvi ciklus nazvan evo baš po toj tematici i pjesme su znači ratne tematike. Drugi dio je Prati svoju zvijezdu vodilju. Ovo je isto jedan dio, odnosno jedan strofica iz pjesme Prati svoju zvijezdu vodilju. Ovaj dio se osvrće na vjersku tematiku i uglavnom su tu pjesme vjerske tematike, ne uglavnom, nego sve pjesme su vjerske tematike. Zatim treći dio je Sjeti se tatini riječi. Ovo je iz pjesme koju sam pisao svojoj djeci i uglavnom ovaj ciklus ili ovaj dio zbirke govori o obitelji, o djeci, o ženi, o mojim roditeljima, pokojnim bratu i sestrama i uglavnom znači ovaj dio je pjesama obiteljski. Zatim četvrti dio je dio Prolazim ulicama našim. To isto tako iz jedne pjesme, a dio se odnosi na ljubavne pjesme. To iz mojih mladih dana bilo je i ranjenih ljubavi i neostvarenih ljubavi, tako da evo taj ciklus sam tu svrstao i dao naziv isto tako dijelom iz jedne pjesme. I peti dio je Pjesnik što pisat je znao. Ovdje uglavnom pjesme su iz moje duše. Opis mene samoga, pa nadam se da će publika to prihvatiti, da će se mnogi naći u ovim pjesmama. Evo opis vas samih, što vas je potaknulo evo na pisanje? Pa ne znam, evo jeste li snimali moje obraćanje u predstavljanju. Znači potaknulo me je prva pjesma Osijeku u 84. do 89. Ja sam studirao u Osijeku na Pedagoškoj akademiji i upoznao sam svoju današnju suprugu Juliju i kroz naše hodanje napisao sam evo jednu prvu tu pjesmu koja se zove Pjesma Osijeku. Znači u Osijeku sam doživio sve ono što je lijepo u životu, i djecu i ženu i fakultet završio i evo to je nagrada i zahvala Osijeku kroz ovu pjesmu. Evo, dvorana je zaista bila puna, sva sljedeća mjesta su bila zauzeta, neki su morali stajati, evo, jeste očekivali takav odaziv ljudi? Pa da budem iskren, samim odzivom donacija, sponzorstva, ja sam iznenađen bio, uistinu, maltene, kome sam se obratio, dao mi je sponzorstvo. Pa glede toga, očekivao sam. Nisam baš ovliki broj, ali očekivao sam da će biti dobro popunjena dvorana, ali ovo me baš iznenadilo i ja neizmjerno zahvaljujem svima koji su oduzeli sebi vrijeme, poklonili meni i mojoj zbirci.
Hvala im još jednom. I evo za kraj, gdje se sve vaša zbirka može pronaći kod ljudi koji možda evo nisu uspjeli doći na samu promociju? Pa evo još nismo završili s ovim promocijama, planiram promociju napraviti u Kupresu, Šujici i Livnu. Pa onda poslije, a do tada kod mene osobno ili kod profesora Mate Kelove u Matici Hrvatskoj. Posjetitelji na predstavljanju zbirke pjesama glazbeno su uveseljavali pjevački ansambl Matice Hrvatske Tomislavgrad i guslar Ilija Sliško. Naslov zbirke pjesama Život nije trka, već putovanje. Neka nam svima bude poticaj da uživamo u svakom koraku i da baš poput Ante možda i sami svoje misli i maštu ispišemo na stranice knjige.